U prilogu Makeover pogledajte kako smo preuredili dnevni prostor i stvorili interijer prilagođen mladom paru. U ovom stanu preuređujemo dnevni boravak i blagovaonicu na što otpada nešto manje od 20 kvadrata. Prije svega potrebno je urediti zidove i promijeniti podove, nakon čega kreće najzanimljiviji dio, a to je odabir namještaja. Kako bi klijenti lakše vizualizirali naše zamisli, napravili smo kolaž inspiraciju, i to u dvije varijante. S obzirom na to da smo ograničeni kvadraturom, a da klijenti žele dnevni dio koji gleda prema terasi, razlika nije toliko u pozicijama namještaja, koliko u dominantnim bojama. Klijenti su donijeli odluku, pa je vrijeme da Mirjana odabere namještaj. Tapicirani namještaj u prostor unosi eleganciju i toplinu, a pri samom uređenju ostavlja mogućnost igre bojama i materijalima. U dogovoru s klijenticom u ovom projektu odluka je pala na Baršu. Sve je definirano, a prije nego što namještaj bude gotov, završavamo radove u stanu. Dok čekamo namještaj, postavili smo štukature i tako obogatili zidove. Što se tiče namještaja, sofu ćemo smjestiti na bočni zid i otvoriti pogled prema prozoru. Ostatak namještaja rasporedit ćemo tako da zadovoljimo sve potrebe boravka, a da pri tome ne smanjujemo prostor za kretanje. Namještaj je stigao, pa je vrijeme da sve postavimo na svoje mjesto. Krenut ćemo s najvećim komadima, sofom i blagovaonskim stolcima, a nakon toga postavit ćemo i dekoracije. Završio je još jedan projekt. Kao što smo već napomenuli, Baršun je odličan izbor za sve one koji vole luksuzan izgled. Mi smo ga dodatno naglasili i zlatnim detaljima, dekorom mramora, štukaturama i rasvjetnim tijelima. Ovo je odličan primjer kako pomno odabranim materijalima i dekorima postići dojam luksuza i profinjenosti. Budući da smo bili ograničeni prostorom, a da su klijenti željeli dovoljno mjesta za druženje, birali smo TV jedinicu manjih dimenzija. To nam je omogućilo da u dnevni dio smjestimo veliku sofu, fotelju i nezaobilazni stolić. Za razliku od pastelnih tonova koji dominiraju interijerom, pomoćni stolić birali smo u tamnom drvu, kako bismo naglasili kontrast. Stol u blagovaonici je također u dekoru drva koje unosi toplinu, a budući da je riječ o manjoj kvadraturi, odabrali smo ovalni koji ima dovoljno mjesta za 6 stolaca. Jednostavne bijele zidove obogatili smo štukaturama, prostor smo povezali zlatnim detaljima, a cijelu priču zaokružili dekoracijama.